današnjeg događaja. Dobro, kako komentirate onda na ove druge teme, kako komentirate situaciju koju je vlada vodi oko cijena, dakle reakcija je... Bog samo molim vas, dakle, ako želi još neko nešto pitati, ja sam ovu glavnu temu, tu sam, da se kasnije na to ne vraćam. Ali možda onda ovaj... Nisu pojavili, mislim, gledajte, ja sam dosta toga naučio, a nije baš istina da učiš cijeli život. U jednom trenutku kad malo ostariš, to više nema smisla. Onda rezimiraš, radiš sintezu. Naučio sam dosta iz ovog primjera borbe za manjinsko pismo u Vukovaru, tu sam imao najmanje podrške od onih koji su mi je trebali davati. To više nije moj posao, šta se dogodilo, dogodilo se, šta se mi htjeli pitati? To licemjerno, ne znam Mislim da su trebali doći danas, mada znam da nije jednostavno, jer ovo je bio sukob dviju strana. Jedna strana je pobjedila bez krvi. To je najvrednije u cijeloj priči. Dogovora koji bi Hrvatsku koštao skupo i na koji je Hrvatska bila pristala. To je plan Z4. I to je netko luđački i bahato u Beogradu odbio. Cijena je ova. Je li trebala doći potpredsjednica vlade? Ko? Šimpraga, potpredsjednica vlade. U njenom resoru... Nemojte mi sad, dakle, treba je doći neko ko predstavlja. Ja bih čak rekao ovdje lokalnu srpsku zajednicu. Ne Pupovac, on s tim vezanje. Dakle, on je ovdje usvojen. Ovo je politički, kako da kažem, epicentar bio, dakle, SDSS-a i te vrste političke organizacije. On je priznat kao legitiman, partneri smo, ja sam sa tadašnjim predsjednikom, sa Vojom imao korektne odnose. Znam da mnogi neće moći preći preko toga što je on bio ratni gradonačelnik Vukovara s ove druge strane, ali je prihvaćen od nas. Dakle, dio dogovora su bili i ti ljudi, to je sve dio paketa. Tako da, ja bih očekivao predstavnike lokalne zajednice, ali ja u lokalnoj politici više ne sudjelujem. Kao premijer sam čak sudjelovao, sad više ne. Ali imamo ovo ministru. Pitajte to Plenkovića i pitajte ga, jer mislim da sam preći preko tih stvari kad ste to već spomenuli. Dakle, evo, ovo je intervju jednog predsjednika vlade Republike Hrvatske, nekoj francuskoj televiziji, koji je završio odmah na dnu zadnje ladice, dakle, nikoga u Francuskoj nije ni primijetio, ali primjećujemo mi. Ne? Dakle, naravno, radi se o Ukrajini. I me sad pitate za gospođu Šimpragu. Ne znam, pitajte Plenkovića. Dakle, premijer potkazuje saborske zastupnike i predsjednika Republike u stranom mediju. Nikad to nisam radio. Ne znam uopće tko to radi. To je dno dna. Dakle, za dublje treba posebna geoprema. Za bušenje, podmora. Exxon, BP, Rosneft, oni to možda imaju. Ne mreš ići niže od toga. Uvijek nam je bio cilj koherentna jedinstvena politika usklađena sa zemljama Zapada. A to imamo. Ali Gleichschaltung i Kominterna, to ne. I onda idemo dalje. Neki naši zastupnici, osobito iz oporbe, ovo je vjeran prijevod sa francuskom, a i predsjednik su bili protiv toga, protiv obuke ukrajinskih vojnika. I 65% hrvatskih birača u svim anketama. Mislim da je to vrlo loš izbor, vrlo negativno. To su riječi koje hrvatski premijer upućuje francuskoj javnosti, koja to uglavnom nije čula, ali šta je to? Stvarno, šta to znači vrlo negativno? Mogu reći da je mali. Jesu li Austrijanci vrlo negativni? Je li većina hrvatskih građana, uvjerljiva većina, vrlo negativna? Ili samo želi gledati svoj posao? E, to je kad se premijer bavi nečim što je ispod razine premijera. To ne smiješ raditi. Ali onda u to isto vrijeme, na poluprivatnoj proslavi Božića u režiji ateista u novinarskom domu, pravoslavnog Božića, Pupovca i ostalih, dolazi mali Sloba, ministar vanjskih poslova Srbije. I on ti koncelebrira tamo. Kao Kaluđer. On ti je super. Taj čovjek je obožavatelj Putina i Rusije i prema njemu svaka Vučićeva riječ blijedi. Dakle, to je u redu. Taj je dobar. Njega ćeš prihvatiti kao prijatelja i partnera. Malog Slova. Štovatelja Arka. I to je legitimna pozicija. A u isto vrijeme pljuješ i švanaš hrvatske zastupnike, većinu hrvatskih građana i na kraju predsjednika u francuskim medijima. To je vrlo negativno. No, je li to doista bilo protiv koherentne europske politike? Koherentna je jedno. Gleichschaltung, to je treći rajh. Ili Kominterna. Koherentna znači da, ne stojim ti na putu. Neću te minirati, to ni Mađarska nije radila. Ali da ću te pratiti u svakom migu, neću. Evo recimo, Amerika je zaslužna za mirnu reintegraciju.
To je činjenica, dakle, to je američki posao. Mi nismo imali mogućnosti to vojno uzeti jer izgubili previše ljudi, to je bila katastrofa. Mi smo napravili čudesa s onim ranije. To je bilo pametno i odgovorno. Ali ta ista Amerika se niz puta ponašala nimalo kao Hrvatska prijatelja. Ocvarili su nas godine. S ovim, sa onom, sa prijetnjom, sankcijama, sa Haškim tribunalom 15 godina. Što neko reći? Ili ćemo sve piturati? I farbati praviti se da se to nije dovoljno. To se zove zajednička politika. Dakle, to nije slijepa pokornost. Nego naprosto jedno partnerstvo u kojem ja znam da smo mi zemlja od 4 milijuna ljudi, ne 50. Ali da isto tako postoji granica preko koje me nećeš uvući u svoje probleme. U čijem stvaranju nisam sudjelovao i koje ne mogu riješiti. I da sam načelno za, ali tu je crta. I nikada olajavam svoju zemlju i njezine demokratske predstavnike. Njihova stvar, dakle, donesena je zajednička pozicija ili odluka na razini Europske unije koju je jedna država mogla srušiti, recimo Mađarska. Ne bi bila donesena. Odluka da Europska unija po prvi put u svojoj povijesti sudjeluje u ratu. Okay? I to protivno Europskom ugovoru o funkcioniranju Europske unije, jer on predviđa isključivo misije izvan teritorija Europske unije. Da to neko čita. Dakle, to je pravno jako dvojbeno, ali nema veze. Takva su vremena. Da. Dakle, upravo to je mogućnost da ostaneš svoj. Što su Mađari i Austrijanci prodane duše, oni su to nekakvi saveznici i susjedi koji su nam, kad su nam i Amerikanci radili probleme, bili relativno skloni. Mađari prije svih, Austrijanci drugi. A ovi treći nas ne doživljavaju jer smo malo. To se zove politika. Dakle, ne, šta je rekao Brisel, šta je rekao neki komesar u komisiji. To su ljudi koji nitko nije birao. I koji ne odgovaraju nikome, oni kobajagi, što bi rekli u Srbiji, odgovaraju Europskom parlamentu, ali u stvarnosti nikom. Dakle, 23 zemlje ušle u sukob, jesu li sad u sukobu sa Rusijom? Dugo vas nije bilo, ne znam koji je razlog vašeg odsustva, ali to sam rekao davno. Davno sam rekao, dakle, NATO vodi proksi rat, to za više nije proksi rat. Dakle, Washington prije svega i NATO vode proksi rat preko Ukrajine protiv Rusije i obrnuto. Što nije jasno? Tko to ne razumije? Što to nisu instrukcije. NATO vodi rat ili Rusija vodi rat u Ukrajini? Rusija je napala Ukrajinu, ali NATO, dakle, odlučio reagirati na ovaj način. On je opasan, on nema jasan cilj, dakle, nema endgame-a. Ovdje je bio endgame. Ovdje je endgame bio reintegracija u hrvatski ustavno-pravni poredak bez rata. To je to. Jesmo li se sad i... S obzirom da sad svi javno o tome govore, evo govorim ja. Jer dvije godine već kumim i molim. Ali zato ćemo dobiti francuske avione za 1.200.000.000. Znači to ako slučajno neko napadne ove 22 zemlje da smo se mi izvukli, da možemo ostati po strani i gledati? Dajte neko komentar, pitanje. Mislim, teško vas pratiti. Govorite o tome da smo se na neki način izvukli, da nismo ušli tu. Opet vam je jedan uzurpirao. Mislim, mi znam koje mi vlasti, mi znam kakve. Ono, mi očito gledamo na stvari drugčije. Možda ste vi u pravu. Dakle, ja imam odgovornost i ogromno iskustvo. Rusa sam uvijek izbjegavao, on je veze s Rusima. Dakle, ovo je opasno, šarlatansko, divljačko poigravanje sa onom sudbinom svijeta, ako hoćete. Bez jasnog plana. Plan ne može biti maknut Putina. To se na ovakav način ne radi. Plan ne mogu biti sankcije. Rekao sam prije 10 mjeseci da su sankcije glupost. Baš me briga, hoće Rusi pati. Nek pati. Ali su glupost. Nećemo ništa postići. Nismo Miloševića slomili sankcijama. Na kraju, donekle trajalo 10 godina. Dakle, ovo je glupo, naprosto. Ovo, evo, to iz rata u rat. I uvijek je plan, što bi trebao biti, rob američki. Dakle, plan je, idemo, pa dok ide, ne? Nas najmanje košta. Ok, nema problema, neću raditi problema, mene nema, to je moj stav. Nikako. Dakle, imali su dvije godine da se pripremimo. Ušli smo, nije lako. Nemo se onda razmetati i prijetiti se, onda ne napraviti ništa. Dakle, nije lako. I nije sve jedno da li cijene na prevaran način, to su trikovi, povisi neka javna ustanova, recimo nacionalni park, što je usluga bez koje možemo vi i ja. A kad to učini monopolist, monopolista baš i nema. Ima li kartela u Hrvatskoj? Samo malo, dakle, monopolista baš i nema. Dakle, ja se čudim nekome ko prodaje robu široke potrošnje i ljudima koji gledaju cijene. Lidl je krcat i ovi jeftini lanci, ljudi gledaju cijene. Proba nešto prodati za 20% više. Znate kaj će ljudi napraviti? Neće kupiti. Dakle,
A ti ako probaš količinu kompenzirati višom cijenom kao trgovac, jako riskantna strategija. Tako da svaka čast primjerima i oni koji to zaista rade. Navodno je vlada tu nešto bila pripremala. Trebali su angažirati cijelu armiju, odnosno cijelu zborno područje nekakvih kvazi inspektora koji će okolo gledati. Ali kažem, dakle, cijene su istaknute već mjesecima dvostruko binarno. Prema tome, ako me netko želi zavaljati, prevariti, neću kupiti. Mislim, ne živimo u Sovjetskom savezu, da nemaš izbora, da imaš samo jednu. Mene čudi da je pristao na to. Jer preuzima odgovornost za nešto u čemu ranije nije sudjelovao. Neću sad o njegovom životnom putu, političkoj biografiji i priključenijima. To bi se imalo šta za reći, ali to smo davno već rekli. Međutim, on pristaje biti još jedan potrošni element u tom procesu. Dobro, sad se priča da će promijeniti svoje deputate. Ostaje zabilježeno, do dvije godine nije učinjeno ništa. Predsjedniče, treba li država bolje urediti međudržavne odnose vezane za usvajanja s ovim zemljama koje nisu potpisnice Haške konvencije o usvajanjima zbog što se dogodilo sa njima? Mislim da sve ono što država može učiniti stane u dvije, tri rečenice. Dakle, ljudima koji imaju takve, uglavnom plemenite motive, objasnili da se ne uvaljaju u nevolju. Jer ovi ljudi su tražili, nažalost, nevolju cijelo vrijeme. Nadam se da će se izvući. Jer djeluju kao nekakvi opaki likovi, ali to sve što su radili je neozbiljno. Nema li država... To će se, jel da, utvrditi u redanoj proceduri, pa će onda biti jasno je li država odgovorna ili nije. Ali bez toga, ne može država biti odgovorna za sve. Dakle, tu taj benefit sumnje dajem svakoj vladi i ovoj vladi. Nije država za sve ovo. Dakle, odgovaraš i sam za neke svoje postupke. Slobodno se krećeš, kupuješ kartu, putuješ. Prema tome, ljudi, najviše što država ovdje može i treba napraviti da ljudima kaže da razmisle tri puta. Prije nego što idu u takvu vrstu aranžmana. I to su aranžmani. Mi smo ulaskom u EU prihvatili tu obavezu, ali to je kvazi obaveza. Jer vidimo da je jedan niz država vrlo uspješno eskivira bez jakih posljedica. To je kao da ti netko kaže moraš na olimpijadu, ali uvjet je da preskočiš letvicu na 1,90 m. I ti se stalno zagrijavaš i skačeš najmirno ispod. I formalno nisi ispunio kriterije jer ne želiš na olimpijadu, imaš neki svoj razlog. Ali obaveza stoji. Dakle, Hrvatska je na to pristala, to ima svoje zamke, to ima svoje prednosti, prvenstveno u sferi tekuće likvidnosti, u slučaju krize, ali ja sam tu, moj stav je ambivalentan. Donesena je odluka i sad s tim treba živjeti. Da bi bio sretniji da imamo svoju valutu, govorio sam već o tome. Dakle, to su neki od simbola države i onog trena kad se predaš najvećima, to je Njemačka i Francuska, prije svega Njemačka, onda više taj suverenitet nemaš i nećeš ga nikad vratiti.